Dakle, večera su 19 sati, izložba koja nosi naziv Klasika budućnosti ovdje u umjetničkom paviljonu bit će svečano i otvorena. Ovo je u saradnji sa Udruženjem likovnih umjetnika Crne Gore, ali i sa ambasadom Ukrajine. Odmah nakon Kijeva, svi naši sugrađani i sugrađanke u prilici su da pogledaju ovu izložbu. Za početak ćemo razgovarati upravo i sa gospođom koja je negdje zaslužna, što ćemo biti u prilici i što imamo uopšte ovo zadovoljstvo. Ja se nadam da ću dobro izgovoriti njeno ime, Tatjana Kolesničenko. Dobro jutro. Evo, možete li za početak, naravno tu imamo i Hristinu koja će nam pomoći u prevodu, da nam kažete šta vas je to inspirisalo i koji je uopšte motiv ove izložbe? The inspiration of exhibition was the beautiful nature of our planet and everything what surrounds us by humanity. And as you know, we have now for a very big ecological problem, and we show them through design. Pa kao što je Tatjana rekla, inspiracija za izložbu bila je ljepota planete Zemlje i ona ljepota koju je stvorio čovjek. Zapravo sve što je prikazano na ovim radovima jeste sve ono što je svakodnevno dostupno i razumljivo jednom pojedincu, te je tako izložba prilično relevantna i razumljiva za svakog od nas. Eto, postavlja se pitanje šta će se to upravo dogoditi ukoliko sam čovjek ne počne malo bolje da se odnosi prema prirodi? Yes, if you know that recently science, the main scientists of the world told to us that if we don't do something real for saving our planet, that in the 1.5 of year we will do something that in 20 years we will not recognize our planet. So we have to think about this because it's concerning for everybody on the planet. Da, nedavno su vodeći svjetski naučnici objavili da ukoliko čovjek, odnosno čovječanstvo, ne urade neke konkretne korake u očuvanju životne sredine i u posticanju kvalitetne, odnosno ekološke proizvodnje i potrošnje za u narednih godinu i pol dana, već za 20 godina mi nećemo biti u stanju da prepoznamo našu planetu koliko je štetnog uticaja trenutno prisutno ovdje. Eto, mi smo u uvodnom dijelu kazali da su ovu priliku imali, da su ovu izložbu imali priliku da vide prije svega u Kijevu. Kakve su njihove reakcije i šta mislite kako će podgorička publika reagovati? You know, in Kyiv we have the exhibition in one of the main museums in Ukraine, and critics and media called it a new trend in contemporary art. And we are going to show this exhibition in the several countries, including USA, China, Europe countries like Austria, Germany, and so on. And I hope and we hope that Montenegro likes this because it's an ecological country, and I hope that you will save your beautiful country. I hope that you will like our art. Znači, kao što je Tatjana rekla, publika u Kijevu je jako dobro prihvatila izložbu. Izložba je bila postavljena u jednom od najpoštovanijih, najznačajnijih muzeja, Narodnom muzeju Tarasa Ševčenka. Nakon Kijeva izložba je planirana i u SAD, u Austriji, Španiji i Kini. Eto, kao što je i sama Tatjana rekla, nada se da će i publika u Crnoj Gori dobro prihvatiti ovu izložbu i da će se malo promijeniti svijest o očuvanju prirode, jer eto, Crna Gora važi za ekološku državu. Eto, hvala vam lijepo. Sada ćemo čuti i predstavnika upravo Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore u saradnji sa njim se sve ovo i organizuje. Igor Rakčević sa nama ovoga jutra. Pa dobro jutro i vama. I evo, za početak nešto više o samoj ovoj saradnji između ambasade Ukrajine i vašeg udruženja. Da, dobro jutro vama i vašim slušalcima. Naravno, ova saradnja je plod jedne šire aktivnosti Udruženja likovnih umjetnika ka promociji prvenstveno naših crnogorskih umjetnika negdje vani, ali i prezentacije stranih umjetnika ovdje u Crnoj Gori, naročito u prostoru umjetničkog paviljona, odnosno Udruženja likovnih umjetnika. Dakle, saradnja sa prije svega ambasadom Ukrajine je rezultirala ovom zanimljivom izložbom. Mora se priznati da je ovo jedan pristup koji jeste inovativan, koji svakako treba vidjeti, koji naša publika, onako ne mogu reći željno iščekuje, ali svakako jeste nešto što može biti onako uzornog karaktera kad su
posebno mladi umjetnici u pitanju. Podsjetit ću i da udruženje likovnih umjetnika ulaže posebne napore ka prezentaciji, što sam rekao, naših umjetnika, tako da smo u negdje skorije vrijeme imali prezentaciju mladih umjetnika, članova udruženja likovnih umjetnika u Mađarskoj, u Budimpešti, na jednom od najprestižnijih sajmova umjetnosti. Kad je ova izložba u pitanju, ovo je tek početak saradnje, dakle ovo je početak saradnje sa Ukrajinom kao zemljom koja negdje baštini sa Crnom Gorom društveni i istorijski kontekst i očekujemo da će se ta saradnja nastaviti prezentacijom naših umjetnika kod njih. Redo, to hvala vam lijepo na izvornom vremenu i pozivamo još jednom sve naše gledalce da večeras od 19 sati budu ovdje. Jeste, večeras u 19 sati u umjetničkom paviljonu je otvaranje ove zanimljive izložbe, a onda izložba ide u Kotor, u kulturni centar Nikola Đurković i izložba će biti otvorena 12. decembra. Hvala vam još jednom na izvornom vremenu. Hvala vam.